Danijela je svoju dijagnozu multiple skleroze dobila s točno 32 godine. Velika borba u glavi, znači psihička borba sama sa sobom, sva ona nevjerica, ljutnja, sve one faze koje svi mi oboljeli prolazimo i bilo je teško. Njezina je bolest krenula burno, čak 2 mjeseca nakon prvog uslijedio je novi relaps i novi problemi. Danas je na stalnoj terapiji, a kako ima dijagnozu relapsno-remitirajuće vrste MS-a, uslijedili su i bolji i lošiji dani. Oni lošiji za vrijeme relapsa za oboljele, kaže, nisu nimalo laki. Baš za vrijeme tih relapsa događa vam se nekakav, jednostavno taj mentalni sklop u glavi se totalno promijeni, znači kao da živite u nekom paralelnom svemiru. Tijelo ne sluša? Tijelo otkazuje poslušnost definitivno, a vi sami jednostavno u nekim trenucima ne prepoznajete sebe, svoje reakcije na svoje najbliže i nimalo lijepi trenuci. Došla je nepozvana, no danas 12 godina poslije sa svojom je multiplom, kaže u šali, prijateljica. Ma ja se trudim biti dobra prema njoj, znači da je ne naljutim. Svjesna sam da je ona tu sa mnom i moramo živjeti skupa. Hoćemo, nećemo, moramo funkcionirati i funkcioniramo. Može se trajati. Nacionalni dan MS-a danas je u Slavonskom Brodu obilježen velikim susretom predstavnika udruga iz raznih dijelova Hrvatske i susjedne Srbije. Druženje, razgovori, razmjena iskustava te nova saznanja o bolesti i liječenju glavni su ciljevi okupljanja u Slavonskom Brodu. Održana su predavanja o klasičnim i alternativnim načinima liječenja i rehabilitacije te o dezinformacijama o zdravstvenim temama. A ja ću vam reći da je usluga u Slavonskom Brodu jednaka kao usluzi na KBC u Zagreb, KBC Rijeka, KBC Osijek. Mi sada imamo oko 15 lijekova. Nažalost, još u Republici Hrvatskoj imamo prvu i drugu liniju liječenja, što recimo Republika Slovenija, Njemačka, Švedska nema. Pa smo tu jedino ograničeni u nekim mogućnostima, a inače i prva i druga linija sve se daje u našoj dnevnoj bolnici na neurologiji. Radim u dnevnoj bolnici neurologije. Dobra nam je suradnja, primjenjujem lijekove za multiplu, dogovaramo se, dajemo terapiju i pacijenti su zadovoljni, a i ja s njima. Možda malo odstupa od nekakvog standardnog predavanja. Danas pokušavam objasniti ljudima, to jest pokušat ću objasniti ljudima što je konoplja, utjecaj konoplje na ljudsko zdravlje i prije svega objasniti nekako mehanizme djelovanja konoplje na ljudsko zdravlje. Naravno da konoplja neće izliječiti MS, ali može pomoći ljudima u nekakvoj regulaciji svakodnevnih problema, bolova, spazama i svih ostalih stvari koje njih pogađaju. Svoje iskustva prenijeli su i gosti iz susjedne Srbije. Ja sam obolela pre 20 godina. Tada nije bilo leka, nije ništa. Bili smo tako prepušteni sami sebi. Pre godinu dana dobila sam lek Siponimod, koji mi je znatno povećao zdravstveno stanje. Oboljeli od MS-a susreću se s nizom problema u liječenju, no nažalost i u priznavanju prava zajamčenih zakonom. Možemo reći zapravo da se i za osobe oboljele sa multiplom, jednako kao i za i druge osobe s invaliditetom, susreću sa jednakim nekakvim poteškoćama, bilo kada im je potrebna ili razumna prilagodba ili radnog mjesta ili organizacije rada. Ne znam, nama se obraćaju radi prava na koji način ih ostvariti u sustavu socijalne skrbi. Sada je inkluzivni dodatak nekakvo u žarištu pažnje. Pogotovo kod oboljelih od multiple skleroze, zato što ih svrstavaju na vještačenju i dobivaju svi treću razinu potpore, to je maksimalna, koja ne pripada ni nije točna onome što bi trebalo biti. Naime, u čem se radi, oni svi kod procjene kod tog gledanja, svi gledaju da je to kronična bolest, ali zaboravljaju da je kronična bolest koja ima tjelesno oštećenje, znači da bi ljudi morali se ponovo vještačiti, oni koji imaju tjelesno oštećenje, da bi morali odraditi neke stvari, ali to bi morali odraditi na nivou države i pokušavamo kod toga. Evo, svi mi koji smo već dobili, napravili smo žalbu i idemo u postupke na drugostupanjsku komisiju, tako da ćemo, nadam se, uspjeti tu i tu nepravdu riješiti.
Osim Nacionalnog dana MS-a, danas je bio i slavljenički dan za Radio 92, čiji je osnivač Županijsko društvo oboljelih. U goste su im danas došli predstavnici TIKE, Turske agencije za suradnju i koordinaciju s najljepšim rođendanskim darom, donacijom opreme za radijsku postaju. Moram reći da ovo u ovih 10 godina koliko postojimo i koliko evo obilježavamo i ove godine, na neki način najveća donacija koju smo dobili kada se govori o opremi, a naravno da bez opreme radio ne može funkcionirati, tako da nam je to izuzetno važno i izuzetno smo zahvalni. Na neki način nam je to i prilika za daljnju suradnju što u eteru, što u zajednici. They're not only this radio community, but they're a huge family. Oni nisu samo radijska zajednica, već jedna velika obitelj i jako sam ponosna na njih. Zahvaljujem im se na uspješnoj realizaciji ovoga projekta. I dalje smo jedina radiopostaja na području Europske unije koji su osnovale osobe sa invaliditetom, to je društvo multiple skleroze u ovom slučaju. Program se profilirao kroz ovih 10 godina, ali i dalje pratimo ono što je najvažnije, uvjetno rečeno, običnim ljudima. Pratimo i dalje sve probleme osoba s invaliditetom ili ugroženih skupina. I trebamo slušateljicama i slušateljima koji jesu pozicionirani u Slavonskom Brodu ponuditi i one teme koje će dobiti na nacionalnim medijima, a ne želimo da odu s naše frekvencije, želimo da tu ostanu. A dar za 10. rođendan stigao je i u obliku nove koncesije za rad za sljedećih 20 godina.